Pa eto, ti si bila sretna. To je bilo kad sam ušla u banju pa sam vidjela šta imam u ormariću, a da je neška. Znači, imaš grožđenu mast, imaš cjenilo za ljepotu i polu korišten lak za kosu, ali ti to ne skušta. Dobro, šuška. Tako da će nam Katja miriti.